da se više ostatak kojcima. Evo ga, 131, 131, Alice, akrobatski rock'n'roll klub Buba. Thank you.
zadnja formacija. Jeste spremni, cure? Pa još jedna ocjena. Evo je. 130 mini splitters plesni kurca splitters. Vidi ko s tima, vidi, vidi. Number 14. Up and running.
4, number 4, Marcel Jurčević i Ena Novak.
Ivan Modruša i Tessa Grđević. Yeah.
jedne strane i tamo sa druge strane. Lijepo u linije. Slobodno odite i s ove strane tu. Cure, super ste plesale, sve ste super plesale. Odite tamo, evo, tu. Lijepo stanite. Puno ste se trudili, jel da ste dugo vježbali? Bravo. Znači, male formacije, tri, da vidimo jesu li sve ovdje. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Šest formacija, još jedna hvala, gdje je sedma? Male formacije, tri, jeste vi? Ajde. Sedmo mjesto, male formacije, tri, osvajaju s brojem 98. Candy, športski plesni klub Astra. Ajmo pljesat jedan. Šesto mjesto osvajaju s brojem 92, Mini Mausice, akademski rock'n'roll klub Kuba. Čekajte, čekajte Mini Mausice, dobit ćete diplome. Evo ga. Peto mjesto s brojem 94, Vegice, sportski plesni klub Vega.
šesto mjesto s brojem 114 osvajaju Storm, Mega Rock Petrinja. Bravo, curke! Peto mjesto osvajaju s brojem 100 Junior Splitters, plesni klub Cap Splitters. Joj, jesi dobro? Na mnoga dobro. Evo, vidite vi kako je to opasan sport. Nije, i dalje se smije. Ja sam se na snowboardu polomio. Puno jače. I četvrto mjesto osvajaju s brojem 111 Male Mace. Rock and roll gimnazija. Ok, idemo na tri prva mjesta koja dobivaju medalje. I stoje ovdje na postolju, na treće mjesto, neka tako. E sad ću malo odugovlačiti. Znate onaj vic? Ne. Treće mjesto s brojem 115, Dancing Dolls. Točki, plesni, klub Astra. Tako, bravo, ajde. Smiješak jedan lijepi. Također od prva tri mjesta neka dođu ovdje da se podijele medalje i njima. I slika naravno jedna antologijska. Drugo mjesto osvajaju s brojem 101 Rock Princeze. Prosto kuća Sliko. Preživio ples, sada se ubije tu na prijestolju. Čekaj, ko je na svoje prvo mjesto? Imate vi neku ideju? Imate ideju? Neke cirkusantice, ha? Prvo mjesto, Rock Cirkus! Vidi ti šarenela! Super treniraju, vole rock and roll, ne slušaju one extra FM i to. Bravo, tako, ajde. Ovi koji ste plesali u parovima, samo da vam kažem ko je prošao, može? Prošli su parovi s brojevima 3, 4, 5, 10, 11, 12 i 13. Ok, a mi idemo proglasiti male formacije 1. Formacije 1, molim vas dođite sve ovdje, stanite isto tako u dvije kolone, dva reda, dvije linije. Kuća šljokica mi se zavijetilo. Znači, male formacije 1.
4. mjesto s brojem 119 Blackout, akrobatski rock and roll klub Golica. I ostaje nam sada proglasiti prva tri mjesta sa njihovim medaljama i postoljima.
formacije 2. Tako da se možete pripremiti velike formacije 2. I treneri velike formacije 2 također neka se pripreme, da i oni uzmu svoje medalje. Ipak su treneri važan dio ovoga svega. Znači, velike formacije 2. Cure.